Jeste primijetili kako za blagdane se pojača stres? Sve mora biti savršeno, kuća mora biti čista, sve mora biti na stolu posloženo, kao da je to dan u kojem dolazi neka inspekcija koja će kontrolirati da li smo sve napravili onako kako treba biti. Blagdani su dani kad trebamo biti sa obitelji, kad trebamo biti s onima koje cijenimo i koji nas cijene. Onaj koji dolazi u vašu kuću da bi vidio da li ste vi pobrisali prašinu iza neke slike, pa možda mu nije mjesto za vašim blagdanskim stolom. Zato vam savjetujem da uživate u danima kada je to bitno, da budete sa ljudima koji vas cijene, da budete s ljudima koji vas vole i da se ne opterećujete sa tim što će oni misliti o vama. Najbitnije je da smo zajedno. I zato svima vama koji me pratite u prvom redu se zahvaljujem i želim vam svima koji danas slavite blagoslovljen Uskrs, da uživate sa vašom obitelji, da nemate stresa, slavite i veselite se sa onima koje stvarno volite.